Lijep pozdrav poštovani gledatelji, dobrodošli u Dnevni divan i danas se družimo s vama uz zanimljive goste, zanimljive teme. Predlažem, ostanite i pogledajte što smo vam pripremili. Vinkovačka rekreativna biciklijada Tour na Tour održat će se u subotu 12. lipnja. Biće to još jedna izvrsna prigoda za izlazak građana iz svojih domova, rekreaciju, boravak na svježem zraku i vožnju po pitoresknom gradu na Bosutu. Naši najmlađi prošle godine nisu uspjeli zauzeti pješačku zonu i pretvoriti ju u veselu i razigranu paradu cvijeća, mašnica, leptirića i drugih kreativnih kostima na tradicionalnom cvjetnom korzu u Vinkovcima. No epidemiološke prilike ukazuju na to kako će ovoga puta to ipak biti moguće, pa bi se tako ova manifestacija trebala održati u petak 18. lipnja. Krećemo sa današnjim dnevnim divanom. Evo, iznimno zadovoljstvo mi je najaviti jedan zanimljiv događaj. Dakle, mjere epidemiološke su pomalo popustile. Slijedi nam biciklijada Tour na Tour 12.6. ove godine. Sa mnom je gospodin Marko Jureta iz Turističke zajednice grada Vinkovaca. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan, bolje vas našao. Lijep pozdrav gledateljicama i gledateljima Vinkovačke, plave Vinkovačke. Slavi Vinkovački, evo tu smo, dakle, Tour na Tour, biciklijada, nešto uistinu zanimljivo za naše gledatelje. Mogu se, rekli ste da možemo reći da se od sada mogu početi prijavljivati. Od sada već na našoj stranici Turističke zajednice grada Vinkovaca, na web stranici možete se prijaviti tijekom svih ovih dana do subote, a u subotu tko ne stigne, taj će doći 9 sati, jer je start u 10 sati, dakle start biciklijade u 10 sati na trgu Vinkovačkih jeseni, isto kao i lani. Vi dođete u 9 sati, budemo će vas prijaviti, registrirati. Svaki natjecatelj, dakle, napomenimo natjecatelj, sudionik, nije natjecatelj, sudionik je, nema natjecanja. Svi koji dođu, hvala Bogu, svi će završiti. Moram reći da lani nitko nije odustao, nijedan bicikl se nije pokvario, što je zanimljivo, ali ne brinite o tome, dakle, bilo da se nešto dogodi u tom smislu da neko ne može dalje, imat ćemo putnički kombi koji će preuzeti osobu, jel, koju ćemo staviti da se vozi u kombiju i bicikl naravno u teretnom kombiju ako do toga dođe. Ali ja vjerujem da će svi uspjeti kao i lani. Evo, možemo odmah reći koja će biti ruta kojom će biciklisti moći ići? Naravno, dakle, vrlo slično kao i lani, samo evo, bit će malo dulja, 4 km, lani je bilo 15, pa pretpostavljam da smo malo ojačali, jel, za godinu dana, a nije bilo ni nekakvih aktivnosti, pa evo sad mislim da ćemo svi to uspjeti napraviti. Dakle, krećemo ispred na trgu Vinkovačkih jeseni, idemo rutom trg Vinkovačkih jeseni, desno ulicu Bana Jelačića, Bana Jelačića, idemo do kružnog toka, zatim skrećemo u Zvonarsku ulicu i idemo Gortanovom skroz Malu Bosnu, što bi rekli, do Cerića, kružni tok, pa Cerić, Nuštar i na izlazu iz Nuštra jedna novina, dakle na neki 9 km, 9,5, malo ćemo zastati, 10-15 minuta da se popije voda. Dakle, voda. Svi dolazimo, svi idemo istovremeno, ko naprijed, ko natrag, dakle 150-200 metara ne bude više razlike između prvog i zadnjeg. Tu ćemo se malo ukrijepiti vodom i startamo odatle. Dakle, odatle idemo prema Vinkovcima, dolazimo do Gajeve ulice, skrećemo desno, idemo Gajevom do kružnog toka, idemo u ulicu Ivana Gorana Kovačića, onda idemo lijevo u dugu i opet se vraćamo desno preko mosta Genšerom skroz do Pikovog stana. I na Pikovom stanu. Na Pikovom stanu je cilj. Da, na Pikovom stanu je cilj ove godine. Nešto smo malo pripremili iznenađenja. Evo, samo ću reći da će biti okrepa. Dakle, nemojte jesti kod kuće. Bit će grah, evo mogu to reći, bit će grah za odrasle pivo, za djecu sokovi. I kaže se da je zdravije na prazan želudac malo vježbati, biciklirati i sve ostalo, jer onda sagorijevamo brže ove kalorije. Tako je. Tako da, a poslije toga, evo, najavili ste i okrepu. Poslije toga, da. Ide okrepa. Nisam rekao samo ovako, na samom početku sve ćemo vas uredno registrirati. Svaki sudionik će dobiti majicu, slično kao lani, piše druga godina, jel, naravno. I dobit će jedan kupon, jedan broj. Dakle, opet će biti izvlačenje nagrada. Dakle, samo ko se izvuče, nema utrkivanja, jel tako? Ove godine
nagrade su daleko bogatije. Evo, samo to mogu reći. Biće bicikala, jel? Biće bicikala. Dakle, množina je, neću reći dalje ništa. To će biti iznenađenje. Odlično. Evo, što moramo donijeti na samu prijavu? Dakle, što nam je potrebno? Samo dođite, prijavite se. Treba nam osobna iskaznica da vas registriramo. Djeca idu uz roditelje, naravno. Dakle, do 14 godina djeca moraju biti u pratnju roditelja. Ne smijemo ih pustiti same, jel? Ali tu je biciklistički klub Sokol Vinkovci koji će paziti na sve nas. Motoklub Vinkovci isto tako. Naravno, policijska pratnja, bez tog ne možemo ni pomisliti. I naravno, hitna pomoć, ne daj Bože da nekom nešto bude. Dakle, maksimalno smo poduzeli sve i poduzet ćemo sve da sve bude u redu. Što je sa logom? Kakav je ove godine? Hoće li biti na majicama? Na majicama piše Tur na Tur, pišu malo sponzori, jel? Vidjet ćete ko šta i kako. To nek budu mala iznenađenja. Tako da su svi obvezni obući tu majicu, jel? Da se zna da idemo svi biciklima, kako god ko doveze biciklo, nije bitno. Bitno da može voziti. Lani je bilo bicikala po 40 godina starih, ali svi su izdržali. Napumpajte dobro gume. Imaćemo mi servisnu službu, kažem, i ako slučajno se nešto dogodi, a ništa, on će sjesti, on ili ona će sjesti u putnički kombi, a teretni kombi će biti zadužen da preveze bicikle, jel? Možemo. To baš moramo naglasiti. Dakle, nije bitno kakav je bicikl, može biti i stari bicikl. Bitno je da dođete i da se zabavite, naravno, svi međusobno i da rekreirate se, da budete na svježem zraku, družite. Nakon svih ovih mjeseci koje smo proveli pod epidemiološkim mjerama, sada su malo popustile i svi smo jedva dočekali to. Ovo je jedan od prvih događanja u gradu Vinkovcima gdje možemo... Pa je. Jedno od prvih događanja. Sada, evo, bit će toga više. Vidjet ćete malo i u dnevniku i vidjet ćete ovih dana. Pratite malo medije, ove društvene, pa ćete vidjeti. Dakle, startamo prvo s biciklijadom. Čujte, do sada lani je, kad je počela ova korona, negdje ožujak 2020. Pa je onda malo popustilo, pa je onda opet počelo i evo sada ovo nekako prvo veće događanje gdje mi smijemo izaći van. Mi smo na otvorenom prostoru, ali ja ću zamoliti opet sve da se malo pridržavamo tih epidemioloških mjera koje je propisao Hrvatski zavod za javno zdravstvo dok se ne registriramo. Kad se registriramo, pazite, mi smo u jednoj koloniji, tu je praktički nemoguće da dođe do zaraze, mislim sve može, ali vidim da broj opada, da mi imamo vrlo malo zaraženih, jel, nadam se da će sve proći u najboljem redu, da sreću, da. Vjerujem da će proći sve u najboljem redu. Što je s vremenom, očekuje li se, jeste li možda gledali malo? Pa čujte, ja prognozama rekao sam, ako ne vjerujem, to su ipak prognoze, dakle, to je predviđanje. Predviđanje neko 5 dana unaprijed svaka čast, ali više puta se pokazalo da nije istina, nije točno, jel. Dakle, vidjet ćemo, ako se dogodi slučajno da je kiša, da ne možemo nikako, onda ćemo to prebaciti za sljedeću subotu 19. lipnja. To je ono što možemo napraviti. Cikloturizam je sve više nekako dobio maha tu kod nas na ovim prostorima Vukovarsko-srijemske županije. Sve više biciklističkih staza, sve više ljudi dolaze biciklirati tu po našoj županiji. To je jedan izvrsan način promocije i samog grada Vinkovaca, obzirom da će se događati u međuvremenu i neke druge manifestacije. Dakle, sve na neki način povezano. Točno. To recimo do prije 20 godina pa praktički ništa od tog nije bilo, cikloturizam. Ja ne mogu reći, nisam toliko upućen u to, ali mislim da praktički nije postojao na ovim prostorima. Sad je to već dobilo maha samo tako. Imamo i biciklističke rute, obilježene staze. Još će nešto u planu, ako Bog da, vidjet ćemo to u narednih godina da se izgradi. Ima jedna krasna staza, ali neću govoriti o njoj. Dakle, 27-30 km, to je u narednih par godina bit će ona dovršena, da možemo svi, dakle, nama je cilj da mogu svi doći. I ono dijete od 7-8 godina uz roditelje, jel? Ne samo da mogu profesionalci. Ovi profesionalci koji će biti uz vas, biciklistički klub Sokol, vi na njih ne obraćate pažnju, oni će nas štititi. Oni će voziti s naše s lijeve strane, kao i članovi motokluba Vinkovci, jel? Naravno, policija naprijed, policija iza. Zatvorit će sve kružne tokove, vodit će računa. Ne smije se prepustiti ništa slučaju. Dakle, ne može se nikom ništa dogoditi. Jel? Naše je samo da uživamo u toj rekreaciji. Dakle, svi su lani izdržali. Najmlađi je imao 6 godina, uz mamu i tato je išao. Jel? Najstariji sudionik, kog se sjećam, 73-4 godine. Evo, dakle, svi su pozvani, nije uopće, dakle, problem niti kakav je bicikl, niti koliko godina imate. Dođite, naravno, i zabavite se.
Da vas pitam, što je sa trenutno sa turizmom u gradu Vinkovcima? Koliko je na njega utjecala cjelokupna situacija sa koronavirusom i ova epidemiološka situacija? Nije bilo onako kako smo navikli prethodnih godina. Koliko se to odrazilo? Ni blizu nije bilo kao prošli godina. Ne možemo ni prošlu godinu uzeti za usporedbu. Možemo samo ona prva dva mjeseca 2020. govoriti nešto i onda je drastično palo sve. To su prihodi da vam pamet stane, odnosno i broj turista. Nema ljudi, pazite, praktički je zabranjeno. I ako malo bolje pogledamo mjere, ako ljudi malo usporede naše mjere s ovim u Europi, uzmite jednu Njemačku, Austriju, Veliku Britaniju, tamo je zatvoreno sve praktički i sad se polako otvaraju. Najteže je planirati zbog toga jer ne znamo kakva će biti situacija. Je, vi nešto planirate i onda isplanirate kao lani što smo bili pa ne ide. I onda trebali bi pozvati ljude na rimske dane, lani je to prošlo samo tako, a ne smijete ih puno pozivati jer je bilo praktički, ajmo reći, zabranjeno. Ove godine je puno drugačije, a bit će i rimskih dana, to ćete vi... Pozvat ćete nas. Tako je. Vidimo se u idući utorak kada ćemo razgovarati o rimskim danima. Evo, možemo ih danas samo najaviti. Dakle, kada će se oni održati? Možemo. Datuma? Dakle, 25. i 26. lipnja, to je petak i subota, na istom prostoru kao lani u Lenijama. Pokazao se prostor fenomenalan sa sličnim sadržajima, puno više sadržaja, puno više izlagača i puno više fešte, što bih rekao. Opet je apel, odnosno akcent je na mlade, za djecu posebno. Jedan film za njih u petak, za odrasle koncert u petak i u subotu. I, Bože moj, puno veselja, jedna gozba, budući da slavimo 1700 godina našeg cara Valentinijana, rođenja. Onda će biti jedna gozba u subotu na večer, a bit će tamo svega. Dođite i tamo, pa, ali dobro, to će biti u drugoj emisiji. To ćemo detaljno sve najaviti, a sada ćemo pozvati naše gledatelje, dakle, da dođu 12. lipnja u subotu do negdje 9 sati, pola 10 dođete. Ma pazite, nismo mi točni da to mora u minutu početi, ali start je predvidiv u 10 sati. Trebali bi se toga pridržavati, jer imamo i policijsku pratnju i sve ostalo. E sad vidite, za sat vremena mi prijavimo ljudi koliko god dođe. Mi ćemo biti organizirani, ne brinite. Je li ograničen broj? Ne. Ne, dakle, neograničen broj, slobodno. Kogo dođe, kogo dođe. Uživajte, kogo dođe, kogo dođe. Uživajte, dođite na Tur na Tur 2021. U Vinkovce i naravno uživajte u lijepom vremenu, lijepom provodu i dobrom druženju. Gospodine Jureta, hvala vam lijepa što ste bili moj današnji. Hvala vama na pozivu i pozivam sve da dođu. Vidimo se u subotu. Hvala lijepo. Vidimo se u subotu. Hvala vam najljepše na razgovoru, a mi nastavljamo dalje sa dnevnim divanom. Slijedi nam prilog. Prilog je o tome kako je protekla premijera predstave Viđenje Isusa Krista u kasarni Vojna pošta 2507. Na premijeri je bilo izvrsno, pogledajte kako. U kasarni se pojavio Isus Krist. Riječi su koje su odjeknule poput groma u kasarni Vojne pošte 2507 i uzburkale mirni, pomalo dosadni život vojnika i časnika. Ovaj genijalni zaplet Ive Brešana otkriva odnose jedne ideologije prema religioznosti i svu apsurdnost sistema u kome naizgled mirno žive jedni pored drugih predstavnici tadašnjih naroda i narodnosti SFRJ. Sudeći prema reakcijama publike i struke, riječ je o još jednoj uspješnoj koprodukciji Vinkovačkog kazališta. Ovo je jedan blagdan kazališta kojeg smo svi jako, jako dugo čekali. Evo, godinu i pol dana smo bili, stvarno je iskreno rečeno, potpuno smo se osjećali beskorisno jer mi bez publike ne postojimo. Danas su nam i te mjere popustile se i sve nam se izgleda poklopilo i to naše strpljenje i rad je u stvari napokon evo nagrađen i stvarno smo uživali igrati za brojne ljude u našem gledalištu, za našu publiku. Novi ovo kazališni projekt, za koji već sada ne treba sumnjati da će povrati uspjeh poput posljednjih ostvarenja ove kazališne kuće. Nekako sam ja presretan zato što je sve zaista onako sjelo kako sam se zamišljao. U predstavi glume uz dramskog prvaka Gorana Grgića i poznati zagrebački glumac Ljubo Zečević te članovi profesionalnog vinkovačkog ansambla Vladimir Andrić i Vedran Dakić, a tu su još i Zorko Bagić, Andrija Krištof, Luka Stilinović, Ivan Simon, Domagoj Ivanković, Karlo Bernik i Matko Duvnjak-Jović. Odlična je to sinergija mladih glumaca i studenata te onih daleko iskusnih glumaca Gorana Grgića, jednog od najnagrađivanijih glumaca hrvatskog glumišta.
To je zapravo, bi trebao biti princip da ako im već prenesemo svoje znanje neku patinu, da nas i pobjede, da budu čvrsti, jaki i dobri, da zapravo eto ja uvijek njih i forsiram da budu slobodni, da budu svoji, da nemaju straha ni od čega i da se prilagođavaju u novom vremenu koje je drugačije, čudno je, nije isto kao što je naše bilo. Istog je razmišljenja i glumac Ljubo Zečević. Uživao sam naprosto raditi sa tim mladim ljudima. Ja sam sretan i ponosan da sam radio ovu predstavu. Evo tako. Drama Viđenje Isusa Krista u kasarni Vojne pošte 2507, za koju je tekst Ivo Breša napisao još 1973. godine, rađena je u koprodukciji Gradskog kazališta Joze Ivakića, Narodnog pozorišta Tuzla, Hrvatskog kazališta Pećuh i umjetničke organizacije Slavonski Broadway Slavonski Brod. Zadovoljstvo nakon premijere nije krio niti ravnatelj Vinkovačkog kazališta. Mislim da smo mi u Vinkovcima odradili dobro, mislim. Pazite, subjektivno mislim da smo odradili dobar posao. Dugotrajnim pljeskom vinkovačka publika nagradila je glumce drame Ive Brešana Viđenje Isusa Krista u kasarni Vojna pošta 2507, koja je premijerno izvedena u režiji Jasmina Novljakovića u Gradskom kazalištu Joze Ivakić u Vinkovcima. Tako je to bilo u Gradskom kazalištu Joza Ivakić u Vinkovcima, a mi se selimo u Vukovar gdje se u osnovnoj školi Antuna Bauera održalo otvorenje natjecanja izložbe u maketarstvu. Dakle, i natjecanje i izložba u organizaciji Aerokluba Feniks, a uz to je naravno obilježena i 75. godišnjica Hrvatske tehničke kulture. Kako je izgledalo i kakve su sve makete bile izložene, pogledajte u prilogu. Po prvi puta u povijesti grada Vukovara održana je izložba i natjecanje u maketarstvu na koju su pristigli zaljubljenici u ovu aktivnost iz cijele Hrvatske kako bi se natjecali i izložili svoje radove. Marko Soldan iz Slavonskog Broda kaže nije član niti jednog maketarskog kluba, a maketarstvom se počeo baviti iz čiste ljubavi. Ljubav prema maketarstvu je krenula totalno slučajno. Od uvijek sam nekako volio avione i tu militariju i tako sve i tako da iskušao sam se u tom i eto ide me sad. Najdraži je očito MiG-21 kockica koja je dosta rijetka i ima ih jako malo u svijetu, pogotovo u ovom mjerilu, tako da eto, ja imam jednu od njih kod sebe. Na izložbi maketa uistinu su se mogli vidjeti raznovrsni zanimljivi radovi za koje, kažu natjecatelji, potrebno jako puno vremena i strpljenja za izradu. Maketarstvo je hobi u kojemu je cilj iz dijelova makete izraditi što vjerniju repliku zrakoplova, plovila, figura, diorama i sl. David Ketić član je Hrvatske udruge vojnih minijaturista Zagreb iz Koprivnice, a najdraže mu je izrađivati makete vojne tematike. Oklop većinom, tenkove, oklopna vozila i to. Evo danas sam došao tu sa par maketa Domovinskog rata. A upravo je jedan od razloga zbog kojeg je Aeroklub Feniks Cerić organizirao ovu izložbu i natjecanje je 30. obljetnica od početka Domovinskog rata i agresije na Hrvatsku i grad Vukovar. Imamo i ovaj par kategorija Domovinski rat, imamo čak iz Drugog svjetskog rata istočno bojište, ovaj, gore Rusija, znači što je vezano za taj dio. Jer ipak hrvatska povijest je jako bogata, široka i imamo zaista šta pokazati, nemamo se čega sramiti. Izložba i natjecanje u maketarstvu upriličeno je u osnovnoj školi Antuna Bauera. Ima mnogo učenika koji vole ovaj tehničku kulturu, tako da ja vjerujem da će danas do 18 sati svi doći i pogledati ovakvu predivnu izložbu. Jedan od povoda organizacije ovoga događanja je svakako i promicanje tehničke kulture, ističu organizatori, te 75. obljetnica osnivanja Hrvatske zajednice tehničke kulture. Ono što me uvijek oduševljava, to je entuzijazam i predani rad tih volontera, tih zaljubljenika u tehničku kulturu. Evo sad ovdje u Vukovaru, ja svaki put oduševim kad vidim koliko i mlađi i stariji rade. Grad Vukovar je pokrovitelj ove izložbe i natjecanja u maketarstvu. Ističu kako je ovaj događaj izvrsna promocija grada na Dunavu. Ja se zahvaljujem svim natjecateljima na dolasku, želim da im ovaj boravak u gradu Vukovaru ostane trajno u pamćenju i drago mi je da smo mogli kao pokrovitelj pomoći u organizaciji.
Poštovani gledatelji, nastavljamo dalje sa dnevnim divanom. Imamo još jednu zanimljivu temu, najava još jednog zanimljivog događanja. Događanje na koje su Vinkovčani navikli u proljeće, a to je cvjetni korzo u Vinkovcima. Sa mnom su članovi organizacijskog odbora cvjetnog korza. To su Ema Salopek i Ivan Stažić. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan. Dobar dan i vama. Evo, cvjetni korzo je nešto na što su Vinkovčani naviknuti, dakle, od 98. Evo, možemo se malo prisjetiti kada je i na koji način počeo. Pa evo, ja sam imao 2 godine, tako da se baš i neću puno prisjetiti. Ali da, dobro je to, znači da je smjena generacija, održala se manifestacija. Da, počela je 98. Iako u to vrijeme nije bila u ovom sastavu, nije ista udruga radila, ali bitno je da se nastavila sama manifestacija, znači od te 98. Zapravo koncept same manifestacije je vrlo sličan, gotovo pa isti, kao što će biti i ove godine. Prije smo znali malo neke stvari izmijeniti, ali evo, ovu godinu smo odlučili se možda vratiti nečem izvornom, možda je čak i dobro uz epidemiološku situaciju. Malo drugačije. Možemo se prisjetiti malo i protekle godine, kako je to izgledalo. Dakle, protekle godine, nažalost, nije se održalo zbog epidemiološke situacije. Jedna godina je preskočena. Kako se sad to broji? Da li brojimo? Mi smo bili pretužni što se to nije moglo održati, jer nekako to je manifestacija. Mi radimo i karneval, ali ova manifestacija nekako to je baš za djecu i djeca budu jako sretna, jer je to nekako cvjetni korzo. Recimo, ove godine je tema Vinkovci u cvijeću, pa oni crtaju, pa nekakve su tu i nagrade i svašta nešto. I po meni je to baš jedna lijepa manifestacija. I prošle godine, sjećam se, ono 4. mjesec i sad dolazi taj svibanj kad mi trebamo već dogovarati, organizirati i ništa od toga, jer ne možeš, epidemiološke mjere su takve, pandemija vlada, sad ćemo mi imati nekakvu manifestaciju i baš smo bili tužni, ali evo... Još sa osjetljivom skupinom. Da, još su djeca i nekako, ono, nisu išli ni u vrtić, ni tišta, ali evo, ove godine smo zahvalni, hvala Bogu da ćemo uopće održati, da će to biti. Kako je uopće došlo ove godine do odluke da će se održati? Popustile su, hvala Bogu, mjere. Pa evo, to je zapravo popuštanje mjera, ali evo, godinu i pol dana djeca nisu imala zapravo ništa za sebe. Nikakvu manifestaciju, nisu išla u škole, nisu išla u vrtiće. Ja mislim da će ih ovo napokon malo vratiti, onu neku staru normalu, malo ih opet povezati nazad. Koliko će biti skupina, jesu li već krenule prijave, kako to izgleda i do kad se mogu prijavljivati skupine? Pa prijave su krenule i mogu se prijavljivati do 12. lipnja, to je, ako se ne varam, sljedeći tjedan, je li tako? Subota. I pa poslali smo na sve osnovne škole i na vrtiće u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Neki su se javili, neke još čekamo i željno ih iščekujemo i ovim putem ih pozivamo zapravo da se odazovu. Jer da provjere svoje mailove. da otvore mailove, da pogledaju, da se prijave, jer stvarno mislim da djeci ovo treba. Spomenuli smo temu, dakle, Vinkovci, kako ste rekli, Vinkovci u cvijeću. Grad cvijeća, kako će to izgledati? Dakle, na što se onda oni sve mogu referirati u svojim kostimima, što sve mogu izmaštati u toj cijeloj priči? Pa nije mašta zapravo najbitnija u svemu tome? Naravno. Mogu na sve se referirati. Mašta je tu nešto najvažnije. Bitno je pokazati taj neki cvjetni uzorak, cvjetne Vinkovce. Ok, ove godine smo malo kasnije, cvjetni Vinkovci, malo nam je cvjetni korzo kasnije, ali opet zbog epidemioloških mjera. Inače, ovo je jedna ranije proljetna manifestacija, ali evo, unatoč svemu uspjeli smo nekako okupiti to sve. E sad, na djeci je da pokažu svoju maštu na vidjelo. I svoju kreativnost. Tako je. Još uvijek će to biti proljeće, dakle, to će biti 18. Tamo na granici, moramo naglasiti, dakle, 18. lipnja, to je petak. Tako je. Uvijek i bude nekako petak, uvijek se tako koji gleda i do sad je bilo to na početku svibnja. Baš smo danas kad smo dolazili na emisiju razgovarali, rekao taman ćemo mi najaviti ljeto zapravo, da. Ali opet cvijeće i sve, pa nekako, ajde. Dobro je da se nešto pozitivno najavljuje. I vjerojatno će nas vrijeme poslužiti što je pozitivno. Ja se nadam, jer evo kako su ove kiše bile i sve. Baš smo kako nekako... Ima na kraju je dobro korzu. Ispalo. Da. Da. Dobro ispalo, što će vam vjerojatno biti lijepo vrijeme. Jeste li malo gledali vremensku prognozu? Što vjerujete uopće u vremensku prognozu? Obzirom? Sad je već teško nagađati. Da. Ne znam što bih vjerovala. Kad sam otkrila da onih 81% nije zapravo količina kiše, nego obuhvaćenost grada, da. Taj postotak šok. Postala sam. Više ne znam kom da vjerujem. Da. Što će se onda događati? Dakle, što ćemo sve najaviti? Kako će izgledati taj dan? Što građani mogu očekivati? Kada da dođu? Kada da se pripreme? Što da pripreme?
Pa evo, djeca se okupljaju 9:30 na dvorištu 3. i 4. škole, odnosno u dvorištu odmah iza osnovne škole Josipa Kozarca u Vinkovcima. Kreću prema Korzu u svojoj povorci u 10 sati i dolaze na centralnu binu koja će biti ispred Vinkovačke gimnazije. E sad, ono što je važno za naglasiti, svaka skupina će biti odvojena epidemiološki, bit će u skupini samo djeca koja su svakako u školi i u vrtiću zajedno, neće se nikad doći u doticaj jedni s drugima, tako da smo sve napravili zapravo da može što više djece sudjelovati. Ali, kako će program izgledati? Što će se događati? Program, ja mi za sada već možemo reći, sigurno je da će doći glazbena škola u Vinkovcima sa isto sa malo većim brojem djece koja će isto svirati, tako da će i to isto epidemiološki bilo teško za organizirati, ali dobro, uspjeli smo. Ali da, iće povorka, svaka skupina će imati svoju neku izvedbu. Zapravo program jako sličan Vinkovačkom karnevalu kakvog smo njega do sada vidjeli. Tako da ćemo se nekako referirati na to, uspjeli smo njega uklopiti takav oblik povorke da zapravo najbolje funkcionira trenutnom stanju, ali evo, neko će imati ples, neko će imati neku pjesmicu. Izvedbu, nešto će uglavnom imati vezano naravno za cvijeće. Nazvojit ćemo i dalje pričati gluposti dalje na pozornici. Tako da, baš sam htjela reći, kao program najviše ovisi o nama dvojima, ali dobro. Imate li već neke smjernice, kako će to izgledati, hoćete li imati neke uloge ili ćete predstavljati sami nama se? Nama uglavnom ljudi daju mikrofon i kraj. Daj mikrofon i pričaj. Evo, dolazi skupina, ti najavi malo, reci nešto, ali uglavnom dobro funkcioniramo ja i on kao duo. Pa nastanu gafovi, dobri Dakle, volite improvizirati, možemo li to reći? Da, da, ovdje smo baš veliki improvizatori. Ali to nekad najbolje ispadne. Pa je, istina. Pa je. Pa ja mislim, to je za djecu najsmiješnije. I bar se trudimo zapravo uvijek to podrediti djeci. Zapravo sve treba biti nekako podređeno njima, da. Jer je to na neki način najviše njihova manifestacija. Nekako tu oni dolaze do izražaja i onda treba se spustiti na njihovu razinu, biti dijete, probuditi to dijete u sebi, ako smo i ti i ja realno još djeca. U glavi, da. Probuditi to dijete u sebi i nema boljeg reda. Da. Primjerice, glumci kažu da je najteže nasmijati ljude, no s druge strane da je najteže nasmijati i pridobiti djecu. Evo, vas dvoje, obzirom da vodite takve manifestacije, kako to izgleda ovako u realnom vremenu? To je jako, jako teško. Još ja i voditeljica sam u jednom kulturno-umjetničkom društvu i ja s tom djecom, to bude trenutak kad ih ne možeš jednostavno pridobiti. Ne znaš kako da dođeš do njih, da ih nasmiješ. Ne možeš uhvatiti val s njima. Da, ne možeš nikako, ali evo, na karnevalu smo to nekako uspjeli. Ali nas je bilo posvuda. Pa dobro, sad ćemo mi isto nekako. Da, mi smo dobri potom što skačemo posvuda. Ja mislim da nam je to pozitivno. Ima vas posvuda. Da. Evo, dotakli smo se Vinkovačkog karnevala. Ovo je, možemo reći, na neki tako način ogranak tog Vinkovačkog karnevala, jer se također djeca maskiraju. Otkud ljubav prema maskiranju? I što je to što privlači u izrađivanju? Pretpostavljam, ne znam da li sami izrađujete maske, ali neki od učesnika i sami izrađuju maske. Svi, da, to je nevjerojatno. Svi se potrude sa svojim tetama u vrtićima ili sa svojim nastavnicima u školama napraviti svoje kostime. Pa li nema nešto čarobno u tome da si na jedan dan bar neko drugi? Predivno, da. Crven kapica, pepeljuga, snjeguljica. Nešto, da. Sve ono, ili na primjer ako... Gargamel. Da. To je bilo ovako više za tebe. Pa. Ali da, pa meni je recimo maskembali kao dijete kad sam sudjelovala u tome, meni je to bilo ono, ja na jedan dan postajem neko. Mene ljudi ne prepoznaju, ja moram doći, ja sam. Meni je to baš bilo nekako zanimljivo. Kakve su maske na koje se najčešće djeca odlučuju ovako? Što pretpostavljate, što će ove godine biti aktualno? Znam da svaka grupa ima svoje neke, da. Ali bi... Nekako ono što je aktualno, većinom tete to proguraju. Da. Sad su već crvenka, pice, ne znam, snjeguljice, to je sad već prošlo. To je već, ne znam, 10 generacija za redom su bili ili crvenkapice, vukovi ili nešto. Recimo, evo, pobjedili su 2019, ako se ne varam. Da. Pobjedio je Lijeni bosut. Djeca došla kao kako ste došli na tu ideju? Da, zanimljiva ideja i kako ju onda realizirati. Evo, kako je to izgledalo, možda da podsjetimo malo naše gledatelje i da kažemo onima koji nisu bili. Kako se maskirati u bosut?
Oni su... Mutno. Da, još su imali i pjesmu nešto, Mutni bosut. Sjećam se, ja sam išla s njima u Opatiju jer su oni pobjedili. I to je baš bilo ljudima na prvu kao šta su sad oni recimo u Opatiji kad smo bili, šta predstavljaju. Ali onda kada pjevaju djeca i kad se to vidio su oni ljeni bosut i onda poveš, aha, u Vinkovcima taj bosut baš ne teče. Ne vidiš po njemu, sve nekako dobije statični smisao. Su. Tako je, stoji a teče za naš lijepi bosut. Spomenuli ste Opatiju, dakle oni koji pobjede, hoće li to tako biti i ove godine? Pa za karneval je to tako. Ko pobjedi, sljedeće godine predstavlja na Opatijskom karnevalu, velikom karnevalu iz cijele Hrvatske. Napokon možemo odvesti djecu uskoro u Opatiju tako koja je. Su pobjedila. Djeca koja su prije ove pandemije. To sam htjela pitati, da li će onda i ta djeca ići? 2020. koji su dobili, evo sada idu u 7. mjesecu u Opatiju. Tako da su usred sezone dobili Opatiju. Neće izvrsno, biti karneval, dakle, ali možda im bude bolje, neće imati nekakve obaveze, nego samo ići tamo uživati. Dakle, bit će nagrađeni za svoj rad, možemo to tako... Tako. Naravno. Evo, možda da preporučimo onda malo našim budućim malcima koji će se sad maskirati za ovaj cvjetni korzo. Možda neki mali hint što kako bi mogli neku ideju ovako malo da im nabacimo, da im damo neku ideju. Što napraviti, kako se maskirati, koju pjesmu izda... Ja bih volio biti jedan tulipan, na primjer. Eto, tulipan. Dakle, vrste cvijeća su tu zanimljive. Da, naravno. Suncokreti, primjer. Da, primjer, pa da se onda, ako ne bude sunce, nek se pokrasi. Visi, baba, to bi nešto. Bilo, to bi bilo zanimljivo. Pa nek prođu gradom, šta pa imamo u parku ove skupine cvijeća, pa nek dođu, neka inspiriraju se prema... U svakom slučaju cilj je zabaviti se. Naravno. Pogotovo djecu, jer mislim da to oni najviše. Napokon ih izvaditi van. Da. Što je sa publikom? Gdje će publika biti smještena? Kako će to biti organizirano? Publika će biti raširena po korzu maksimalno što možemo. Mi ćemo kao voditelji upozoravati, cijelo vrijeme. Nemojte se zadržavati, pomići, onako nekako. Čak ni skupine, ono, bit će preporuka da ni roditelji ne trče odmah djeci kada djeca siđu dolje zbine, jer to je inače običaj na karnevalu i može, naravno svi razumiju roditelje koji odmah dotrče do svog djeteta. Ali bilo bi dobro sad pustiti ih sa tetama da odu na svoju lokaciju pa onda možda doći do njih na svoje mjesto gdje će biti. A što se tiče roditelja, opet ne možemo im zabraniti da dođu, ne možemo ništa. Naravno, očekivani jesu. Mi znači nama biti dobro, bolje i to nego pred praznim korzom da tulimo, ali dobro. Ali pretpostavljam da će tu biti mnogo djece koja neće sudjelovati baš izravno, neće nastupiti na karnevalu, ali pretpostavljam da će uvijek su tu sa strane ona neka djeca koja se također vole malo maskirati i doći s mamama i tatama. Pa možda malo i stariji, nikad se ne... Da. Imali smo i srednju školu na karnevalu. Da, na prošlogodišnjem karnevalu je bila i srednja škola, što je meni baš onako drago, jer mi stavljamo naglasak na tu mlađu djecu, ali onda kako ono, pa mislim svi smo to doživjeli s godinama, nekako ti maštaviš, šta mašta, imam toliko i toliko godina, sad ću ja nešto maštat. Ali baš zapravo i mi stariji trebamo pustiti toj mašti na volju, napraviti nešto i uključiti se u maskiranje ili u cvjetni korzo. Meni je i cvjetni korzo, tako jedna fantastična manifestacija. Je, apsolutno, zašto ne i za odrasle? Pogotovo sad nakon što cijela ova situacija, morali smo se držati socijalne distance, bili smo više doma, nekako je sve to sada i otvorenije i nekako smo na neki način prodisali. Ovo je jedna od prvih prigoda gdje ćemo se moći malo opustiti, doći vidjeti dječicu, uživati u cvijeću i svemu ostalome i naravno predivnim skupinama. Ne znam da li smo rekli već koliko će, znamo li otprilike koliko će biti skupina? Pa trebalo bi biti dosta, zato što ove godine baš ne možemo ni pretpostaviti s obzirom da smo ove godine zvali sve u županiji da nam se priključe. Već imamo naznake okolnih mjesta da će već doći, tako da malo nam je ono već gdje ćemo sa svima njima, ali dobro. A velike grada ide. Ali imat ćemo nešto i za odrasle. Biće nam tu izlagače se naši cvjećari, tako da će se i oni uključiti u manifestaciju Cvjetni korzo. Predstavit će se naši cvjećari na svojim štandovima. Evo ovim ih putem pozivamo isto da se uključe maksimalno. Tako da već polako prijave već dolaze od određenih. Tako da sve se polako slaže na mjesto. Još malo. Do kada je dakle, zadnji termin prijave, imali neki uopće posljednji trenutak prijave? Do 12.6. prijave primamo. Evo, čuli ste, poštovani gledatelji, dakle prijavite se do 12.6. na
na Cvjetni Korzo u Vinkovcima. Također čuli ste i naši dragi cvjećari. Dođite i uljepšajte naš centar Vinkovaca. Dakle, to je 18. lipnja, petak. 10 sati ujutro. 10 sati ujutro. Dođite u Vinkovce i uživajte na Cvjetnom Korzu. Hvala vam lijepa što ste bili moji današnji gosti. Hvala vama na pozivu. Evo, vidimo se nekom skorijom prigodom. Naravno, pa možemo i ostati vamo, nije problem. Slobodno. Možemo se udomačili. Odlično. Evo, hvala vam još jednom na razgovoru. A mi, poštovani gledatelji, nastavljamo dalje. Dakle, slijedi nam još jedan prilog. Društvo Hrvatska žena organiziralo je likovnu koloniju 15-ak umjetnika iz cijele Vukovarsko-srijemske županije. Izložilo je svoje radove. Neki su čak i na koloniji izrađivali same radove. Kako je to izgledalo? Pogledajte u prilogu koji slijedi. Lijepo vrijeme uz relaksirane epidemiološke mjere bila je izvrsna prigoda za okupiti brojne likovnjake na već tradicionalnoj likovnoj koloniji u Vinkovcima. Ja imam jako puno poznatih ljudi, slikara koje pozovem. Tako da na neki način ja to organiziram pošto puno znam ljudi, mene zovu i tako da uzajavno se. I to je u stvari jedan vid druženja. Slikarica Ljerka Pleština najdugovječnija je članica društva Hrvatska žena Vinkovci i sudionica likovne kolonije. Susreti s kolegama umjetnicima su joj, kako kaže, nedostajali. 3 godine sam bila van druženja jer sam imala privatne nezgode. Izgubila sam čerku i razbolila se poslije toga dosta. Korona me skroz desila, imam koje kakve posljedice, ali sam počela evo prije par tjedana, ostavila sam Face i vratila se svom slikarstvu. Ova umjetnica ističe da su ovakva druženja likovnjaka izvrstan način da se privuku mlade snage, a to upravo potvrđuje najmlađa likovna umjetnica ove družine. Dolazim iz likovne udruge Županja. Počela sam biti aktivna prije 2 godine. Doduše, cijeli život sam tu i tamo nešto slikala, a sada sam se malo ozbiljnije počela baviti time. Ono što ja volim najviše, to je pejzaž. Na ovo zanimljivo druženje i rad u likovnoj koloniji koju organizira društvo Hrvatska žena iz Vinkovaca pristiglo je 15 akademskih i amaterskih likovnih umjetnika s područja Vukovarsko-srijemske županije, koja je ujedno i njihova, kako kažu, vječita inspiracija, čiji motivi prevladavaju u njihovim autorskim radovima. Većinom se radi tematika Slavonije, što ja cijeli svoj život, jer sam i sam rođen na Salašu pod šumom uz jednu rječicu, prekrasno mjesto, i to me veže kroz čitavo moje stvaranje, to mi je motiv, osnovni motiv u životu. Ne želim ići u modernizam i tako. Dugogodišnja je i plodna suradnja članica Hrvatske žene Vinkovci i brojnih likovnih umjetnika, a organizacija likovnih kolonija započela je 1998. godine. Od početka kada je ustrojeno društvo, likovnjaci su se uvijek humanitarno odazivali, a naročito od vremena kad smo počeli prikupljati novce za ovaj stan u Zagrebu, u kome borave maligno bolesna djeca sa svojim roditeljima za vrijeme liječenja na zagrebačkim klinikama. Nakon kupnje stana u Zagrebu, prihod od prodaje slika već nekoliko godina namijenjen za podmirenje režijskih troškova i održavanje stana u kojemu borave oboljeli mališani sa ovog područja sa svojim obiteljima. Svi koji žele sudjelovati u ovoj akciji mogu se javiti u društvo Hrvatska žena Vinkovci i tako dati svoj doprinos za ovu plemenitu svrhu. Preko 70 harmonikaša učenika glazbenih škola iz Vinkovaca, Virovitice i Vukovara našim je sugrađanima pripremilo nezaboravno glazbeno iskustvo. Kako je to izgledalo, pogledajte za koji trenutak. U pješačkoj zoni našlo se preko 70 harmonikaša, 2 klavira, set bubnjeva, komplet flaute, violine i mali bubnjar koji je okupljene Vinkovčane ostavio bez daha.
Pripreme za ovaj događaj trajale su tijekom cijele školske godine. Jedna od glavnih uloga u predstavljanju ovog harmonikaškog orkestra imala je ravnateljica glazbene škole Josipa Runjanina, ne skrivajući emocije i ponos. Preko 70 harmonikaša, preko 70 instrumentalista i njihovih profesora, i evo i profesori idu kao ispomoć, upomoć na bubnjevima, na klavirima. Dakle, to je jedan prekrasan projekt koji je konačno zaživio unatoč svim ovim nedaćama koje su nas tako sudarale sa svih strana, ali glazba nas drži živima i mi se ne damo, idemo dalje. Ovaj glazbeni spektakl otvorio je zamjenik vinkovačkog gradonačelnika Josip Romić. Na ovaj način popularizira se glazbena škola, turistička zajednica i grad Vinkovci, te se razvija ljubav prema glazbi kod djece i mladih. Druženje, zajedničko muziciranje i suradnja različitih dirigenata rezultirali su profesionalnim umjetničkim izvedbama kojima nitko od brojnih gledatelja nije ostao ravnodušan. Ovaj grad diši, ajmo reći, nekakvom glazbenom kulturom i to je prepoznatljivo ovdje kod vas. Dirigentsku palicu su držali Beatrice Šušak iz glazbene škole Jana Vlašimskog iz Virovitice, Trajka Iljovski iz osnovne glazbene škole pri osnovnoj školi Dragutina Tadijanovića iz Vukovara i Blanka Brlić iz glazbene škole Josipa Runjanina iz Vinkovaca. Ovo je način na kojem se pokazuje kako glazbene škole u biti rade u našoj Hrvatskoj. Ima jako puno talentirane djece. Ja kažem, nemojte ostavljati taj talent u četiri zida kod kuće. Izađite, dođite u glazbenu školu u Vinkovce ovdje. Krasni ljudi, krasni profesori, divna atmosfera. A upravo vrijedne ruke talentiranih učenika i njihovih profesora stvorile su nezaboravnu glazbenu atmosferu. Vinkovčani nisu štedjeli dlanove kako bi ih gromoglasnim pljeskom i nagradili. Sa ovom pričom o glazbenom spektaklu u Vinkovcima došli smo do kraja još jednog dnevnog divana. Preostaje mi još prepustiti vas hitu dana. Ostanite i dalje uz program Plave Vinkovačke. Želim vam ugodan ostatak popodneva. Duga, teška, mračna noć, još trese ko za vraga, obećali su doć, al su nestali bez traga. Svi oni divni sati i zajednička slavlja pojeo mrak. I činilo se ko da nema kraj, da predugo će trajati, da nestati će sjaj i ugasiti sve one oči što su svjetlile kroz noć kao znak. A godina je ostavila traga, negdje duboko u svakome od nas, al ostao je sjaj, pa i on jedno mora doći kraj. Aha. Jer sunce izađe, tamo pretvori u dan, otkrije novi put, svijet je nepregledan, sve od sjevera pada. Sasvim očekivan kvar primijetila je draga matrica.